Dragi gledatelji, hvaljen Isus i Marija. Dobrodošli u emisiju Razlog nade. Danas razmatramo Evanđelje 14. nedjelje kroz godinu. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. U ono vrijeme Isus dođe u svoj zavičaj, a doprate ga učenici. I kada dođe subota, poče učiti u sinagogiji. I mnogi što su ga slušali, preneraženi govorahu, odakle to ovome? Kakva li mu je mudrost dana? I kakva se to silna dijela događaju po njegovim rukama? Nije li ovo drvodjelja, sin Marijin i brat Jakovljev i Josipov i Judin i Šimunov? I nisu li mu sestre ovdje među nama? i sablažnjavahu se o njega. A Isus im govoraše, nije prorok bez časti doli u svom zavičaju, među rodbinom i u svom domu. I ne mogaše ondje učiniti ni jedno čudo, osim što ozdravi nekoliko nemočnika, stavivši ruke na njih. I čudio se njihovoj nevjeri. Draga braće i sestre, upravo smo čuli evanđelje koje je nekako u duhu one rečenice iz Ivanova evanđelja k svojima dođe i njegovi ga ne primiše. I sami se možemo čuditi i snebivati nad ovim evanđeljem i ovim događajem kada je Isus zajedno s učenicima došao u svoj grad Nazaret, među Nazarečane, uz koje je odrastao, nakon što je učinio mnoga čudesa i doživio da ga nisu prihvatili. Možemo se čuditi, ali dobro je pitati se ima li to evanđelje veze i s mojim životom. No pogledajmo najprije koji bi mogli biti uzroci da nazarečani nisu Isusa prihvatili. Moguće je da se radi o njihovom mentalitetu. Oni su naime iščekivali Mesiju, za kojeg su imali predođbu da će biti slavni vojskovođa, politički vođa, da će doći u slavi, da će ga svi odmah tako prepoznati, da će on povesti narod putem oslobođenja i da će steći samostalnost za Izrael, državnu, političku samostalnost. Kad ono, umjesto toga, dolazi Mesija koji se rodio u siromaštvu, u Betlehemu, koji je odrastao među njima, izgledao je poput ostalih ljudi, poznavali su i njega i njegovu rodbinu, i to se nikako nije uklapalo u njihovu predočbu o Mesiji. Nadalje moguće je uzrok koji se dade ovdje u evanđelju prepoznati i postojanje oholosti u mnogim nazarečanima. Po čemu to primjećujemo? Pa evo po tome što vidimo oni ne nječu njegovu mudrost, silna dijela koja se događaju po njegovim rukama, nego se pitaju odakle to njemu. A to je obilježje jednog vida oholosti koji nazivamo zavist. Što je to zavist? Sveti Toma Akvinski je definirao zavist kao vrstu tuge zbog toga što je u drugome neko dobro. Znači tuga zbog dobra u drugome. Nazarečeni su prepoznali u isusu puno tog dobrog i mudrosti i čudesa i umjesto da se raduju radi toga da mu to priznaju i da budu ponosni što imaju među sobom takvog čovjeka oni se zgražahu snebivahu čude se odakle to njemu kao da su zavidni što oni ne čine takve stvari takva čudesa zavist vjerujem, može svaki čovjek prepoznat, pa barem u nekoj fazi svoga života. Zavis se događa prije nego što čovjek mentalno nekako sazrije. I sastavni dio tog sazrijevanja je prepoznati svoje kvalitete, svoje talente i biti Bogu zahvalan na tome. Jer kad čovjek to ne učini, on prepoznaje u drugima njihove talente, svojih nije svjestan i u toj nesigurnosti počinje biti zavidan i tužan zašto drugi imaju tolike talente, a ja nemam ništa. To je nezrelost. Bog je svakome dao njegove darove, njegove talente, da pomoću njih Boga slavi i da Bogu služi. Evo, nazarečani su imali s time problem prepoznali su tolke talente i tolka dobra u Isusu i zbog toga su se snebivali, sablažnjavali o njega. Nisu ga prihvaćali. Tu primjećujemo jednu rečenicu koja nas može iznenaditi, a to je da Isus tamo ne mogaše učiniti ni jedno čudo, osim što ozdravi nekoliko nemočnika. I to je sve također u skladu s načinom na koji je Isus djelovao. Isus je činio mnoga čudesa. Bio je svemoćan. Bio je pravi Bog i pravi čovjek. Ali kad pogledamo, važno je shvatiti zašto Isus ta čudesa čini. On je čuda činio radi toga da bi potvrdio vjeru ljudi koji su mu dolazili. A često su mu dolazili i bolesni, slijepi, nemoćni, uzdajući se u njega, zazivajući ga, gospodine, smiluj se. I Isus uvijek čini čuda u kontekstu vjere. I kad ljudi pokažu tu vjeru, on čini čudo. I tako već priprema ljude za čudo koje će biti najveće od svih, a to će biti njegovo uskrsnuće. Nevjera je pak takva da ona ne priznaje čudo. Čudo gleda više kao prijetnju od strane onoga tko je čudo učinio. Nevjera je takva da čovjek čak i kad bi stao pred uskrsloga ne bi prihvatio da je to istina. Zato se i Isus sam nakon svog uskrsnuća nije ukazivao svojim neprijateljima i protivnicima. Nije im dokazivao, evo vidite koliko ste bili u krivu. Isus se ukazivao onima koji su mu vjerovali i koji su ga voljeli. Zato Isus u Nazaretu nije činio čuda, jer nije bilo prihvaćanja, nije bilo vjere. I sada dobro je da vidimo kod sebe jesmo li dalje u stanju čuđenja, ili ćemo malo pogledati na sebe. Postoje li u mom životu trenuci kada Isus želi k meni doći kao svome, a da ga nisam prihvatio? Od trenutka kad smo kršteni, postali smo Isusovi. I brojni su trenuci kada Isus želi k svojima doći, k nama doći, da ga prihvatimo. I pogledajmo malo na sebe. Imali li situacija kada sam sam bio u nekoj svojoj oholosti i nisam ga prihvatio, nisam ga vidio? Jesam li u nekoj oholosti se ponašao kao da previše već znam, puno čitam, možda sam završio teološki fakultet, obrazovao se, imam puno znanja? pa me to priječi da isusu dopustim da u moj život uđe na neki potpuno nov način neočekivan način način gdje neću imati kontrolu način kada ću se trebati izložiti sa nekom svojom ranjivošću i slabošću gdje nemam kontrolu a on želi ući također ovo evanđelje k nama dolazi u ovom ljetnom vremenu. Kada ćemo mnogi otići na odmor, negdje otputovati, odmoriti se. I tada Isus želi k svojima doći. Hoću li otići na svetu misu u tom novom gradu gdje se nalazim? Hoću li potražiti malo na oglasnoj ploči što piše, kada je sveta misa? Hoću li omogućiti Isusu da ju i u vrijeme ljetnog odmora kroz svetu pričest i kroz svoju riječ, on dođe k meni kao svome. Nadalje, situacije su u životu kad Isus k nama želi doći i kada smo u nekoj svojoj nesreći, bolesti, križnom putu. To su situacije u kojima potpuno gubimo kontrolu i imamo priliku u providnosti se prepustiti Bogu. Kada to doživimo, ostaje nam izbor u našoj slobodi. Hoću li se pokušati spašavati bez svoga stvoritelja ili ću mu se potpuno prepustiti. Pa, hajmo biti toliko otvoreni Hajmo se prepustiti novosti koje nam Bog daje, pa da i dobro iskoristimo ovo ljetno vrijeme odmora da mi dade snagu za sve ono što je dalje predamnom. Pa neka nam, dragi Bog, svima pomogne da i kroz ovu riječ koju smo čuli, još više njemu otvorimo svoje srce. U tom duhu, braće i sestre, svima vam želim radost i mir od Boga. Svemogući naš gospodine Isuse Kriste, u ovim trenucima nakon što smo čuli Tvoju riječ, ostajemo u molitvi Tebi da nas učiniš poniznima, da prosvjetliš naše srce, i našu pamet da budemo hrabri prepoznati koje je to mjesto u mom životu koje je to područje koji je to trenutak u kojem ne želim da ti uđeš u moj život kao svome tako smo često oholi i usredotočeni na druge kada te drugi odbijaju kada drugi nisu u skladu s tvojim zapovjedima i zakonima ali gdje sam u tome svemu ja pomozi mi da progledam da budem hrabar učiniti ono što treba na što me pozivaš i da živim u skladu s tobom i tvojom riječi daj nam svima svoga duha želimo živjeti tako da budeš s nama zadovoljan, da budeš na nas ponosan što smo tvoji i da činimo tvoja dijela kroz svoj život, jer želimo uskrsnuti, želimo živjeti vječno. Oprosti nam naše grijehe, budi strpljiv s nama i prati nas svojom ljubavlju na svakom koraku našeg životnog puta. Amen. Draga braćo i sestre, bili ste u još jednoj emisiji Razlog nade. Sve vas lijepo pozdravljam do sljedećeg puta i želim vam Boži blagoslov.